i u znaku polemike između predsjednika i gospodina Butkovića. Imate li dojam da je predsjednik zadnjih dana nekako reterirao što se tiče te teme i jučer kaže da to nije tema više? Znam, mora odgovoriti, osim Milove, mora odgovoriti na pitanje koje moje postavio, on je odgovorio na ta pitanja, to je jako on nije reterirao, nego reći o tem. Dobro, ja sam vam na neki način navrći na tu priču. Ne, mene čudi kako mediji ne insistiraju na odgovorima, ali obrnuto nas bi pitali, ne mogu disati od toga da ne, dok ne odgovorimo na to pitanje, to je cijela plan. Ponovno se vraća i na Turudića, jučer ste rekli da se on drastično promijenio nakon uhićenja Kovačevića, na što ste onda točno? To je vidjela cijela javnost protekle 4 godine, ako nešto ne treba pojašnjavati, onda je to.